Sveti Maksimilijan Svetac je zaštitnik obitelji, zatvorenika, novinara, političkih zatvorenika, ovisnika o drogi i pokreta za zaštitu nerođenih. Pred Marijin blagdan otišao je u susret bezgrešnoj koju je zazivao i svojim životom i u smrti, dajući život za drugog. Neka nas zagovara da ne prestanemo ići Isusu po njegovoj majci Mariji bezgrešnoj. Molitva svetom Maksimilijanu Kolbeu. Molimo nebeski zagovor svetog Maksimilijana Kolbea, mučenika i velikog Marijinog štovatelja. Sveti Maksimilijan Kolbe, pogledaj, ime osobe koja je zatočena u ovisnosti o drogi, alkoholu i koga sada preporučujem tvom snažnom zagovoru. Ti si ponudio svoj život da bi sačuvao život obiteljskom čovjeku i obraćam ti se s povjerenjem i sigurnošću da ćeš me razumjeti i pomoći mi. Izmoli i za mene milost, da nikada ne uskratim svoju ljubav i razumijevanje onima koji su zarobljeni u ovisnosti, ili da odustanem od molitve i vjere, da ovisnost može biti pobijeđena, a potpuno zdravlje obnovljeno onome koga volim. Izmoli za mene milost da nikada ne prestanem voljeti i da imam razumijevanja, te da ustrajem u molitvi za one koji su zarobljeni lancima ovisnosti, da vjerujem da ti lanci mogu biti slomljeni i da se može potpuno obnoviti zdravlje onome koga volim. Uvijek ću biti zahvalan Bogu koji je uslišio tvoju molitvu na moju nakanu. Amen.